A sada, vlada. Dobar vam dan želim u emisija Sada vlada. Naš je gost danas ministar vanjskih i europskih poslova Gordan Grlić Radman. Moje ime je Jelena Mikovčić. Dobar vam dan i dobro vam došli. Dobar dan vama, vašim slušateljima i gledateljima. Gotovo mjesec dana evo traje silovita ruska invazija na Ukrajinu koja je proteklih tjedana zasjenila sve druge vanjsko-političke teme i zazvala oštar odgovor zapadnog svijeta pa tako i Europske unije. Početkom tjedna vi ste sudjelovali na sastanku ministara vanjskih poslova i ministara obrane u Briselu. Sutra u Briselu se sastaju čelnici zemalja Europske unije, dolazi američki predsjednik Joe Biden, sastaju se i čelnici NATO, a razgovarat će o još snažnijem odgovoru na rusku agresiju. Europska unija već je uvela do sad nezabilježene sankcije Rusiji. Ima li dogovora sada o novom paketu? Naime, do sada Europska unija pokazala veliko jedinstvo kad je riječ o odgovoru na rusku invaziju na Ukrajinu. Kakva su sada stajališta pojedinih članica? Čini se da to jedinstvo više nije tako snažno, da ipak postoje razlike u stajalištima. Naime, Poljska i Baltičke zemlje zagovaraju e, drakonske sankcije, potpunu zabranu trgovine s Rusijom, dok više zemalja, među njima primjerice Njemačka i Nizozemska, tome se protive osobito kada je riječ o uvozu nafte i plina iz Rusije. Što očekivati sutra na samitu? Hoće li biti dogovore o novom paketu? Pa evo sigurno tu ne možemo govoriti ovaj, da postoji različiti ovaj, mišljenja i stavovi nego možemo govoriti o tome da postoji eh, različito razmišljanje o utjecaju zapravo tih sankcija i na sama gospodarstva zemalja članica unije. ali tu je nepodijeljeno znači tu nema podjele kada je u pitanju ruska agresija na ukrajinu tu smo naravno ovaj, svi je osuđujemo i sigurno da ćemo tražiti one mjere koje bi bile učinkovite znači one sankcije koje bi zapravo bile učinkovite i koje bi se odrazile na ruski režim a ovdje treba vidjeti mislim kako bismo smanjili negativne implikacije na gospodarstvo i socijalnu stabilnost zemalja Europske eu tu je zapravo o tome se razgovara znači treba pronaći neku ravnotežu u kakvo stajalište u kojem stajalištu se priklanja hrvatska naravno da hrvatska podupire ovaj da smo kao prvo mi smo strogo osudili uh, rusku agresiju priklonili smo se svim ovim paketima sankcija, ali naravno trebamo razmišljati dakle o narednom valu sankcija koje ćemo uvesti koje bi zapravo kaznilo one prema kojima je, su te sankcije uvedene. Mm -hmm. Ali kakvi su prijedlozi konkretno na stolu, kakve bi te sankcije mogle biti s obzirom na to da sve te sankcije imaju posljedice i na sve zemlje EU pa tako i na nas. Primjerice spomenuto je da bi se za početak zabranio uvoz nafte ne i plina odmah. Pa naravno, znači sve su te opcije na stolu, ali prije svega kako bismo smanjili ovisnost znači, od energenata, od Rusije kao i zapravo svih drugih oblika tehnološke ovisnosti nu nužno je jačati Europsko jedinstvo, transatlantsko jedinstvo zajedno sa našim partnerima Sjedno američkim državama, i također znači uloga NATO-a znači je komplementarna tu važna zato je evo i usvojen ovaj strateški kompas u ponedjeljak mm -hmm. a su da će premijeri šefovi vlada ga odobriti i to je jedan doista jedna prekretnica u europskoj sigurnosnoj politici na da recimo govorit ćemo i o strateškom kompasu tijekom emisije naime na njemu se radilo dvije godine iako je prije dvije godine situacija bila potpuno drugačija ali samo ukratko kakve posljedice hrvatska može očekivati neke posljedice rata u ukrajini već se osjećaju i što se tiče sankcija i što se tiče sigurnosti prije toga na neki način odnosi s Moskvom krenuli su uzlaznom putanjom kad je riječ o hrvatskoj prije rata bili ste u posjetu u Moskvi ne tako dugo prije invazije u siječnju jeste li mogli onda naslutiti što se sprema u razgovorima sa vašim kolegom Sergejem Lavrovom Pa znate nije ta situacija počela znači ovaj ova eskalacija zapravo sukoba odnosno zapravo invazija okupacija Rusije koju smo mi predosjećali nastojimo svi našim posjetima znači ja nisam bio jedini ministar vanjskih poslova neke zemlje članice bilo je jako puno posjeta moskvi upravo kako bismo promovirali i zalagali se za deeskalaciju sukoba jer Evropska unija je već ranije znači ustanovila jedan dvotrećin pristup kada je rusija u pitanju znači sankcije s jedne strane ali opet otvoren zapravo taj diplomatski kanal komunikacije jer kriza ovaj ukrajinska nije od jučer znači imamo je od 2014. godine kada je okupiran Krim a onda je kasnije evo kad su ove dvije odmetnute e, e, pokrajne oblasti zapravo e, evo, isto tako je Rusija priznala zapravo neovisnost i onda je zapravo krenula ta jedna spirala ove, agresije a sad vidimo kako, kako se ona ostvaruje kroz ove velike ogromne žrtve, civilne žrtve, znači to nisu uništenje nekakvih strateških vojnih baza kako je zapravo Putin govještao, nego ovdje vidimo stradanje zapravo zločin protiv čovječanstva civili, brojne izbjeglice. Znači vaše pitanje je kroz to kako osjećamo, pogoršana je zapravo sigurnosna slika, stanje u Europi, u, u, u susjedstvu, upravo činjenicom zapravo velikog izbjeglika vala humanitarnom katastrofom i naravno mogućem očekivanju e, domino efekta zapravo i na ostale zemlje izvan Evropske unije, prije svega na Zapadni Balkan. Što je također jedna od posebnih tema, no kada ste bili u siječnju u Moskvi rekli ste među ostalim da dobri odnosi s Ukrajinom ne isključuju dobre odnose s Moskvom, puno toga se od tada Rekalo promijenilo. Rekao sam tada s ruskim narodom, znači uh -huh. ne možemo govoriti, zapravo ne postoji znak jednakosti između jednog režima koji govori u ime naroda i samoga naroda. Narodi uvijek ostaju, a politike se mijenjaju, prema tome ja se nadam da će ovaj autokratski režim isto tako neće imati dugi bijeg. Koliko još ima Hrvata u Ukrajini, koliko se javljaju se još veleposlanstvu, kakva je trenutno situacija što se toga tiče, gdje nam je veleposlanica Anica Đamić koja se zaista iskazala tijekom protekla četiri tjedna? A što se tiče znači, ovaj, Moskve, mi imamo tamo i dalje veleposlanstva, kao što imaju i sve zemlje članice Europske unije, tamo svoja veleposlanstva imamo veleposlanika, znači zadržavamo taj kanal komunikacije i on je zapravo najbitniji, najrelevantniji. Uh, ima hrvatskih državljana gore. Uh, Vi ste nismo... sada spomenuli Rusiju, a kad smo već kod Rusije, pa ćemo se vratiti još malo na Ukrajinu, kad smo već kod Rusiju, uh, znači veleposlanstvo normalno radi. Rekli ste što je s hrvatskom gospod... predstavništvom Hrvatske gospodarske komore uh, htz u, u Moskvi? Pa mi gore sada imali smo 16 predstavnika hrvatskih tvrtki kompanija. Naravno, oni su gledali ovaj, interese koji su zapravo i hrvatski interesi. a Sada je zapravo sve to reducirano. Mi smo u kontaktu s njima. Oni naravno su mogu biti tamo, mogu se vratiti kako god to je njihova ovog trenutka. Nemamo to pitanje otvorenim, ali spomenuli ste Anicu Đamić s kojom se ja redovito čuje čujem više puta dnevno. Veleposlanicu One, u Ukrajini. Da, veleposlanicu u Ukrajini. Ona je evo, upravo mi je javila ovaj vijest kako su uspjeli jednom združenom akcijom Ministarstva unutarnjih poslova, konzularne službe, Ministarstva vanjske europskih poslova, dakle nje same kao veleposlanice veleposlanstva našega u Budimpešti, uspjeli su transportirati 34 invalida iz Ukrajine u Hrvatsku. Uh -huh. A kad već govorimo o odnosima, um, kratko ću se još nadovezati Hrvatske i Rusije, koliko vas brinu prijetnje Moskve Hrvatskoj, primjerice ruskog veleposlanika u Bosni i Hercegovini Hrvatskoj, pa i ostale prijetnje da će svim zemljama koje šalju pomoć i oružje Ukrajini? Pa to, je prijetnja, ako, ako to vi shvatite kao prijetnju, onda je to prijetnja cijeloj Europskoj uniji. Mislim, to nije samo zapravo Hrvatska jer prijetnja zapravo kad bi, kada bi se ona realizirala kroz bilo kakav oblik nasilja i tako dalje, onda se aktivira članak pet, jer mi smo članice NATO Saveza prema tome, ovaj, samo je onda to može biti povod za neki, neku, neku novu eskalaciju sukoba što zapravo nikome ne je u interesu i, i, i ja sam siguran da će se to izbjeći da će se naći načina kako bi se a, ipak uspjelo s putinom kako tako u situacijama kada on već i počinio ratni zločinac ali i u ratu se mora pregovarati siguran sam da će da će putin on neće moći imati izbora on nije zapravo ostvario ono što je želio on nije pokorio ukrajinu ukrajinski narod je pokazao izuzetnu hrabrost ljubav prema domovini ono zapravo što smo imali prije 30 godina samo jedina razlika doista je što mi tada nismo imali nikoga bili smo sami niti smo imali oružja smo imali spremnu međunarodnu zajednicu da što prije prizna hrvatsku a tada je a sada imali imamo, smo i, na a imamo sada cijeli zapravo međunarodni demokratski svijet koji osuđuje rusku agresiju i koji strašno snažno podržava ovaj ukrajinu naravno svim oblicima pomoći koju ukrajina zaslužuje Evo, ruski veleposlanik u bih je konkretno i spomenuo upravo hrvatsku u nekim svojim prijetnjama kakav je odgovor ministarstva vanjskih poslova ili hrvatske vlade pa mislim, to su prijetnje uvijek postoje na svim razinama. Ovdje je sigurno da nas ne, ostaje, ne ostavlja mislim ranodušnijim. ne treba to pocijeniti, ali mislim, to je tako jedan oblik zapleš, zaplašivanja. Ja ne, ne vjerujem da, da on govori u ime nečega što se, što se stvarno, ovaj, što bi se moglo dogoditi. Ali da postoji uvijek, znate, u takvim umovima, u takvim, ovaj, dakle, ljudima koji tako razmišljaju, nažalost u 21. stoljeću takve razmišljanja pa to ne mogu skroz znači, u povrći. Kodim? Ali mi se znamo braniti a, zajedno sa našim, e, našim prijateljima, saveznicima, partnerima i siguran sam ako do takvih takvog sukoba dođe da će Hrvatska zajedno sa kažem svojim zemljama, svojim zapravo prijateljima znati uzvratiti. Spomenuli smo veleposlanicu našu u Ukrajini, Janicu Đamić. Koliko je još Hrvata ostalo u Ukrajini? Javljaju li vam se? Pa ovako, pet je, pet je, njih za sada. Tri su sa svojim obiteljima dolje, troje, dvoje ili ne želi. Ali svi oni koji su htjeli, koji su izrazili želju se vratiti u Hrvatsku, mi smo znači, osigurali repatriaciju, odnosno evakuaciju tamo gdje je bilo vrlo teško, opasno. Tako da smo izvukli zapravo one hrvatske državljane koji su se željeli doći u hrvatsku jednako tako evo omogućavamo isto dolazak ukrajinskim izbjeglicama oni u hrvatskoj imaju svu potrebnu skrb oni su integrirani djeca školske uzrasti idu u školu tako da tu zapravo je jedan novi ja bih rekao razrađeniji i puno uznapredovaniji zapravo oblik integracije nisu to znate ljudi koji su smješteni u hotelu pa čekaju bolje dane nego su odmah čim su došli oni su već integrirani dakle, u živote kao što su ih imali u Ukrajini Jedno što je zapravo nije to njihov zavičaj Ali tim više mi želimo osigurati da se oni baš dobro osjećaju I da su dobro došli Spomenuli ste da je veleposlanica Đamić danas izvukla I skupinu osoba s posebnim potrebama iz Ukrajine Kakve su sada brojke, koliko ima izbjeglica u Hrvatskoj? Pa ima ih više od 9000 Očućemo još, ovaj, broj se stalno mijenja Uh, Anica Đamić je izvukla, pomogla je ovaj, izvlačenju, transportiranju 34 uh, invalida od tih je devetnaest baš u kolicima tako da evo to je jedan jako i lijepi oblik uh, humanosti izražen humanosti altruizma prema tim ljudima uh, i solidarnosti i mislim da možemo pohvaliti zapravo taj združeni napor i anice đamić veleposlanice našeg veleposlanstva u, u mađarskoj mupa i naše konzularne službe ministarstva vanjskih i poslova spomenuli ste zabrinutost zbog mogućnosti prelijevanja krize uh, izvan grana osobito se u tom kontekstu često spominje Zapadni Balkan. E, rekli ste da ste u ponedjeljak dogovorili konačno strateški e, kompas, dakle dokument koji definira dugoročnu ulogu EU u području sigurnosti i obrane nastave dvije godine u posljednjim trenucima izmijenjen, naime situacija je puno drugačija nego što je bila prije dvije godine kad se počelo raditi na njemu. Ono što je vrlo e, važno za vas je e, u tom strateškom kompasu U kontekstu Bosne i Hercegovine spomenuta je izrijekom konstitutivnost i ravnopravnost triju naroda u BiH. Do posljednjeg trenutka nije se znalo hoće li to ipak ući u dokument jer nisu sve članice bile za to kako je došlo do preokreta. Neki dan ste spomenuli da su dvije članice se protivile da to uđe u strateški kompas. Koji su to bile dvije članice? Nagađa se Austrija i Italija? Pa ne bih govorio o imenima, niti sam, niti je to, nisam ja baš nešto spominjao. To su zapravo rasprave, ja bih rekao, mi smo svi uh, partneri, dijelimo ista stajališta iste europske vrijednosti, ali ono što je zapravo bitno tu istaknuti da Hrvatska kao zemlja koja dijeli granicu sa najdužu granicu s Bosnom i Hercegovinom gdje je zapravo Zapadni Balkan neposredno susjedstvo znači možemo govoriti najpozvaniji smo govoriti o, o iskustvu stabilnosti i sigurnosti Zapadnog Balkana jer on je isto tako upravo na toj devetoj stranici naveden kao trusno područje gdje je narušena stabilnost i sigurnost gdje su mogući isto tako manipulacije informacije i kampanje koje se rade kako bi se stvorile dezinformacije i krivo plasirale vijesti. Znači, to je, tu je narušena stabilnost i sigurnost upravo kroz utjecaj trećih zemalja. Tamo isto stoji znači, utjecaj u politike, unutarnje politike trećih zemalja. Prema tome mi na to upozoravamo. A ovdje je zapravo ta konstitutivnost triju naroda i kako važna jedna rečenica kako bismo upozorili sve one koji misle ili pokušavaju nam nametati modele koji su izvan detonskog pariškog sporazuma koji su neke možda neki neustavni modeli, ali ovdje je to je mehanizam, instrument koji je, koji je, stipuliran upravo u jednom takom važnom, ambicioznom dokumentu što je strateški kompas koji bi bio orijentir koja bi bila koji bi omogućivao su, neki način sigurno zapravo za tvi, tri sva tri konstitutivna naroda i ostale građane, zapravo da Evropska unija upravo priznaje Deton, Bosnu i Hercegovinu koja je stvorena na temeljima detonskog pariškog sporazuma, jedna država, dva entiteta, tri jednakopravna konstitutivna naroda i ostali građani i zbog toga je važno da je upravo ta rečenica ušla unutra. A prije svega zbog činjenice da su propali znači, pregovori oko promjene izbornog zakona jer ovaj sadašnji izborni zakon je neustavan, znači on je protivan a, vladavini prava, što sam ja u intervenciji istaknuo na vijeću za vanjske poslove, a, upravo zbog činjenice da a, većinski narod nije uložio dovoljno kompromisa, a mogao je, jer je Hrvats, predstavnici Hrvatskog naroda bili su doista konstruktivni, a takav je dojam i na vijeću, a, kada smo govorili, svi ministri, da je Hrvatski predstavnici su bili konstruktivni, ponudili su kom kompromise, ali su oni došli zapravo do zida, jer više ne postoji znači niti jedan kompromis, jedini bio kompromis da se oni ukinu, da ih nema, ali to je nemoguće. Mislim, u Bosni i hercegovini koja je više nacionalna zemlja, dakle, niti ne, jedan narod u Bosni i Hercevni, bez obzira koliko nekoga naroda bilo po broju, dva miliona ili petsto tisuća ili milion, nema pravo, znači, vlasništva nad Bosnom i Hecovnu. Bosna i Hercegovina je država triju konstitutivnih jednakopravnih naroda i ona ne može biti kažem samo domovina jednog naroda, država jednog naroda i da jedan narod ima pravo na na, tu, na Bosnu i Hercegovinu. I ta je definicija sada ušla je u strateški kompas Europske unije. Što to zapravo konkretno znači? Naime rekli ste pregovori su ponovno propali sve manje vremena da se postigne dogovor o izbornoj reformi, izbori bi se trebali održati u listopadu. Kolike su zapravo sada po vašem mišljenju šanse za to imali dovoljno manevarskog prostora da se promijeni izborni zakon u Bosni i Hercegovini s obzirom na sve do sada viđeno u pregovorima? Ja sam u svojoj intervenciji upravo kazao da je treba pokušati ponovno. Apelirao sam znači na visokog predstavnika i na potporu zemalja članica da se još iskoristi ovo ovaj trenutak da, da, se napravi sve što se može jer ne možemo dozvoliti izborni inženjerik, ne možemo do, dozvoliti preglasavanje većinskog naroda jer čini mi se da nekim predstavnicima, liderima većinskog naroda odgovara ovaj status quo da se ništa ne promijeni onda Imali šanse da onda imamo... pristanu na bilo koji hrvatski prijedlog obzirom da njima da, da bošnjačkoj strani sada ova, ova situacija odgovara Pa tu zapravo imate nekoliko stranaka koje su čak bošnjače koje su spremne i koje su čak podržavaju i razumiju naravno potrebe znači, hrvata u bosni i hercegovini ali mislim da lider najveće bošnjačke stranke, stranke ima i najveću odgovornost i mislim da on treba napraviti dakle sigurno naći rješenje ili soluciju koja bi odgovarala, odgovarala jednoj i drugoj strani a, A ovdje čini se da će zapravo sutra već Europsko vijeće raspraviti i Bosni i Hercegovini i to zaslugom našeg premijera Andara Plenkovića koji je upravo dogovorio sa predsjednikom Europskog vijeća Šalom Mišelom da se bosna i hercegovina stavi kao raspravna točka govori o problemu kojeg mi prepoznajemo da bi mogao biti dugoročno predstavljati znači jednu a, dimenziju nesigurnosti i nestabilnosti ako se ne dogodi promjena a, izbornog zakona koja bi zapravo zadovoljila i zapravo i u interesu zapravo svih triju naroda i ostalih građana. I zapravo tu nema diskriminacije jer tim promjenama izbornog zakona znači u kojima se zapravo osigurava legitimno predstavljane triju konstitu naroda, ali se naravno eliminiraju svi oni obli, oblici s diskriminacije, znači implementiraju se i presude Europskog suda za ljudska prava, ali isto tako i presude Ustavnog suda, prije svega u slučaju Ljubić, tako da mi mislim da sve je zapravo zadovoljeno i svi mogu imati jednaka prava, ali naravno konstitutivnost je utemeljena, znate, u deto, detonsko pariškom sporazumu i to je ustavna kategorija. Jer za nas ja sam to rekao na vijeću da ovakvi ovakav izbor, zako, izborni zakon, on je neustavan. Prema tome, ako bismo mi pri, pristali na održavanje izborna, izbornog za, izbora pod ovim izbornim zakonom kakav je sada, mi bismo priznali za zapravo da mi bismo priznali neustavnost i, i znači da nismo, da ne poštujemo vladavinu prava to je bitno i to sam istaknuo. Ako ne dođe do promjene izbornog zakona, onda se on mora prolongirati. Znači ti izbori EU se da moraju prolongirati. sam vas to htjela pitati. Rekli ste da bi se izbori trebali odgoditi, za to se zalaže i premijer i hrvatski predsjednik. No imaju li u tome potporu europskih čelnika? Znamo da je visoki predstavnik u BiH e, rekao da bi se izbori u svakom slučaju trebali održati, bez obzira na to postigne li se dogovori ili ne, i da bi se mogli onda održati i po ovom starom izbornom e, zakonu koji kažete da je neustavan većina europskih čelnika je također podupirala tu opciju. Kakva je sada situacija? Mislim da svi oni koji govore upravo to da se moraju izbori održati, mislim upravo zanemaruju tu činjenicu da ono ponavljam znači da je ovakav izborni zakon u kojem se može vršiti izborni inženjering zapravo pro, protuustavno protu ali, ustav, ali ustav. jesu li se mišljenje u europi promijenila jeste li obzirom da ste uspjeli ubaciti konstitutivnost triju naroda u strateški kompas jeste li uspjeli promijeniti mišljenje europskih čelnika o odgodi pa sigurno i to upravo zahvaljujući jednom snažnom akcijom ja mislim predođenom s, s premijerom andrejom plenkovićem našom diplomacijom i našom stalnom predstavnicom u briselu i i njezinim timom, mi smo uspjeli znači, na jedan a, način a, a, snagom argumenta zapravo a, dobiti povjerenje drugih zemalja članica, tako da je taj strateški kompas a, Evo, mm -hmm. on je zapravo rezultat upravo tog jednog dogovora i napora hrvatske diplomacije mm -hmm. ove da. vlade znači, na kojem radimo zapravo dvije godine. A to je ušlo naravno u zadnji čas jer su se i, i okolnosti promijenile. Koliko opasnim smatrate se prijetnje Milorada Dodika? Naime, primjerice, austrijski ministar vanjskih poslova rekao je da je to veći problem uh, od izborne reforme. I bili se Hrvatska priklonila sankcijama? Vidite, sve ono što je zapravo, ovaj, što nije u skladu sa cjelovitom teritorijalnom integrinoću Bosne i Hercegovine, što i dezintegracije je zapravo protivno, naravno, i nije u skladu sa našom pozicijom. Svi oblici secenizma, separatizma, znači, ali i unitarizma ne odgovara zapravo položaju hrvatskog naroda koji je zapravo stješćen između separatizma i unitarizma. Tako da svi ti oblici su sami posebi vrlo opasni za stabilnost i funkcionalnost Bosne i Hercegovine. Hrvatski narodni sabor, tijelo koje okuplja hrvatske političke stranke, najavio je da će Hrvati pokrenuti pitanje preustroja BiH ako se ne postigne izborna reforma. Što to konkretno znači? Vrlo kratko, kakav preustroj? Čujte, oni moraju tražiti, to je zapravo Hrvatski narod, narodni sabor okuplja negdje oko 16 stranaka, političkih stranaka, prema tome oni moraju dolje e, naći mehanizme kako se zaštititi. To su zaštitni mehanizmi. Kako će naći, ali zaštitni, ali to su pravni mehanizmi. Ali što konkretno slučaju... preustroj znači? Pa to moramo vidjeti, mislim, to, to će nam oni znati objasniti, ali u svakom slučaju to su pravni zaštitni političko-pravni zaštitni mehanizmi. Izvijestili ste svoje kolege u ponedjeljak i opadu u bespilotne letjelice na Zagreb. Čujemo da su došli rezultati istrage. Što se konkretno događa? Je li bilo eksploziva? Nije bilo? Jesu li poznati rezultati? Naravno da smo mi rekli da je to bilo svakako, to je, nije bila, mislim, nije bio običan izviđački zrakoplov, ali pustimo to, to je zapravo u nadležnosti državnog odvjetništva, koje je naložilo istragu, pa pustimo zapravo da ono kaže zapravo zadnju riječ. Uh -huh. Vjerujem da ćete o svemu tome i sutra razgovarati sa kolegicom Analenom Berboku u Njemačkoj, s njom se sastajete u Berlinu. Naravno, mi imamo, mi radimo, mi smo prije uh, tri godine potpisali akcijski plan gdje smo definirali područja od zajedničkog interesa, pa idemo napraviti bilancu stanja i idemo nastaviti zapravo dalje surađivati i vidjeti koje su još teme od zajedničkog interesa. Evo još vrlo kratko, za sam kraj bili ste i na ko nedavno u Parizu razgovarali s glavnim tajnikom u budućim koracima u pristupnom procesu hrvatske toj organizaciji koliko smo bliže članstvu Bli, jako smo blizu članstvu. To će biti zapravo onaj znači završni dio a, kapa ovaj, svih naših postignuća vanjsko-političkih nakon Schengena, nakon ovaj, ulaska u Eurozonu. To je jedna prestižna organizacija 38 zemalja članica mi smo sada znači otvaramo a, sada taj pristupni lan puta i krenut ćemo negdje u ovim narednim mjesecima zapravo u, u toj reformi implementaciji hrvatskoj hrvatskog zakonodavstva svih tih pravnih instrumenata politike i prakse i to će svakako građani moći osjetiti znači i kroz te reforme to je važno ovaj, istaknuti da, zapravo da se stvara jedan pravni okvir kada je u pitanju investicijska klima i kreditni rating koji će porasti Hvala vam lijepa na sudjelovanju u emisiji Sada vlada. S nama je bio ministar vanjskih i europskih poslova Gordan Grlić Radman. Hvala vam.